Kada konačno su slavili pobjedu u prvenstvu A1 lige i to protiv favoriziranog sastava Splita u svojoj dvorani u Dardi. Žuti su bili uvjerljivi rezultatom 90-67 i to je ujedno najveća pobjeda Darđana protiv nekadašnjih prvaka Europe. Od početka utakmice domaći su vodili, držali prednost od nekoliko koševa razlike, a na odmor se otišlo s plus 8 za Brokere. Ono što posebno može ohrabriti sve ljubitelje košarke u Dardi je to da se momčad trenera Senada Muminovića još više dizala kako je utakmica odmicala i u nijednom trenutku tempo igre Darđana nije pao. Na kraju su Baranjci slavili s uvjerljiva 23 koša razlike. Najbolji strelac utakmice bio je Sobin iz redova Splita s 19, dok su kod Darde najviše ubacili Meznarić 18, Budimir Pandurić po 14 ubačaja.